Da bi se višestruko povećao broj putnika i pokušalo dosegnuti rekordnu 2018. valja savladati brojne izazove. Svojevrsni začarani krug, jer da bi se povećalo broj putnika, zračnu luku mora se osuvremeniti i dovesti u 21. stoljeće, a da bi se opravdalo ulaganja, valja dokazati da postoji isplativost i zainteresiranost putnika. Ovo posljednje i nije problem jer iako su trenutno na raspolaganju samo tri destinacije s kojima je Osijek povezan, popunjenost je više no zadovoljavajuća. Ove godine smo jako zadovoljni i sa destinacijom Splita i Dubrovnika, gdje možemo reći da u ovom vrhuncu sezone praktički da je popunjenost kabine, odnosno cijelog aviona, praktički 100%, gdje nema slobodnih karata. München je otprilike u nekakvom prosjeku na 50% popunjenosti, što možemo reći u prvoj godini da je više nego dovoljno. Ono što je vrlo zanimljivo i znakovito da smo mi s našim partnerima Croatia Airlines potpisali ugovor i za iduću godinu, tako da je München nam je u stvari cijelogodišnja linija gdje ćemo operirati i ovu i onda nastavak iduće godine sigurno. Iduća godina svakako bi trebala biti puno bolja od ove. Nažalost, u ovom trenutku to ne ovisi samo o menadžmentu zračne luke. Još uvijek, nažalost, nije potpisan ugovor ministarstva i kompanije Trader, koja je trebala biti još 1. svibnja potpisana, gdje se kroz PSO program u stvari povezuje izolirane destinacije, izolirana područja. Nažalost, taj ugovor još uvijek nije potpisan. Očekujemo da bi trebao biti, da zahvatimo barem dio ove turističke ljetne sezone. Nadamo se da će se to ubrzo ostvariti, te ćemo s tim linijama biti povezani i sa Pulom i sa Rijekom, od ove godine Zadrom. Da bi došlo do značajnijeg povećanja broja linija, neophodno je zgradu zračne luke uvesti u 21. stoljeće. Ono što je osnovno i na oko vidljivo, upravo obnova, energetska obnova samog putničkog terminala, osnovne tehničke preinake, proširenja, sami prometni i tokovi putnika koji idu unutar zgrade će biti prilagođeni novim uvjetima, novim standardima, nova oprema, upravo ono što visoki standardi zračnog prometa i zahtijevaju, prilagodba svim certifikatima i uvjetima koje Europska unija nameće, tome se moramo prilagoditi, upravo u tom smjeru projekt je napravljen kako bi bili zračna luka po svim svjetskim normama i standardima. Sada se čeka raspisivanje natječaja resornog ministarstva preko kojeg bi se osigurala sredstva za navedene radove. Riječ je naravno o velikom iznosu. 50-60 miliona kuna koje očekujemo da bi bila procijenjena vrijednost radova na samom putničkoj zgradi, na samom terminalu. Nekakih 20 miliona kuna očekujemo proširenje stajanke i pristupnih cesta i samih staza i piste. Tako da mi očekujemo u narednom periodu, odnosno za iduću godinu, 70 miliona kuna investicija, ali tu ne stajemo, već zračna luka traži stalna dodatna ulaganja kako bi mogla funkcionirati i egzistirati, a to su praktički svake godine otprilike je tu red veličina nekakvih 50-70 miliona kuna da bi dostegli onaj standard koji se očekuje. U okruženju je nekoliko zračnih luka koje su nam konkurencije na način da već sada dobro posluju, a mi se tek trebamo izboriti za svoj komad kolača. No Kos kaže, ne sumnja u krajnji ishod i rezultat. Zaista će biti i teško očekivati da ćemo ih preko noći doseći, ali upravo to naši ciljevi jesu. Uzeti dio putnika iz regije, prevoziti, biti konkurentni, interesa ima, zračni promet je u stalnom porastu i vjerujem da zračna luka ima svoj potencijal na ovom tržištu, samo se treba kvalitetno i dobro stvari posložiti i treba imati strpljenja. Prošli put za uzlet od 3,5 do 65 tisuća putnika godišnje trebalo je 5 godina. Vrijeme će pokazati može li se taj uspjeh doseći i možda čak i postaviti nov rekord.